Ivana, reci nam zašto je komisija stala na stranu Srbije? Pa bi prije svega rekla da ovo nije iznenađenje, jer ovo što Hrvatska traži je analitički stav naše države koji postoji već neko vrijeme i koje je naš stalni predstavnik iznio prošle jeseni u Briselu i koji nije dočekan s oduševljenjem, uopće zapravo nije dočekan s odobravanjem od zemalja članica, osobito velikih zemalja članica. Prema tome ovo ne bi trebalo biti nikako iznenađenje. Motiv Europske komisije je dvojak. Prvi je politički motiv, koliko god oni bježe od te stvari, a to je da u novim odnosima, na novi način na koji se miješaju karte u međunarodnim odnosima, Europska unija na čelu s Njemačkom doista želi Srbiju što brže i više privu u sebi kako bi je izvukla iz sfere utjecaja ruske politike, i to je činjenica i to je već opće poznata stvar, i onda oni to skupa sve skupa pretaču u tehnički kriterij, a to je poglavlje 23 za koje kažu da u pregovaračkom okviru stoji da će Srbija otvoriti najprije to poglavlje, posljednje ga zatvoriti kako bi ta zemlja imala dovoljno dugo vremena da se svoje zakone uskladi sa evropskom pravnom stečevinom. Također, kao argument navode da zakon univerzalne nadležnosti ima 10 zemalja članica. Zanimljivo je da Francuska je velika zemlja članica koja ima takav zakon koji je donijela 95. u odnosu na zločine počinjene u Ruandi kako bi prikrila sebe. Jer poznato je da je Mitteranova tajna policija sudjelovala u zločinima u Ruandi i Srbija je u svom jednom dugo dugoročno anticipirajućem političkom stavu prepisala zapravo taj zakon i sada ga je jako teško maknuti. Drugo, Hrvatska ima saborsku deklaraciju koja govori o tome da neće svoje susjede kočiti na putu prema Europskoj uniji zbog bilateralnih pitanja. Tako da je u toj cijeloj sili dokumenata jako teško odrediti što je to zapravo bilateralno, što nije, odnosno kako nešto što se zove univerzalno može biti bilateralno. Ivana, kako se Hrvatska sada može i mora ponašati? Pa ja mogu govoriti samo slijedom svog iskustva praćenja hrvatskih pregovora s Europskom unijom koji su bili dugi i teški. Ja mislim da univerzalna nadležnost neće proći i da se jednostavno to treba ostaviti tako kako je, ali ima prostora za druge stvari. Jer srpski pregovarački okvir, koga je pažljivije čitao, vidi da u njemu piše da će Srbija svoje prijepore iz prošlosti rješavati uz ostalo i u skladu sa međunarodnim pravom. I tu su prava manjina za koje nam uz jedan aktivan diplomatski rad i uz jednu dugu, pametnu strategiju i viziju ne bi niko mogao nazvati bilateralnim pitanjem, s obzirom da je međudržavni sporazum između Hrvatske i Srbije iz 2003. u okvire međunarodnim pravom. Kada govorimo o međunarodnom pravu, prije svega mislim na presudu za genocid, presudu Međunarodnog suda pravde, dakle krovnog UN-ovog pravosudnog tijela u predmetu Hrvatske protiv Srbije za genocid, koji jasno kaže da je Srbija htjela ostvariti plan Velike Srbije na teritoriju Republike Hrvatske genocidnim radnjama i koja obvezuje Srbiju po pitanju nestalih. Dakle, nestalih su isto također pitanje koje Hrvatska tijekom srbijanskih pregovora može i mora aktualizirati i potruditi se da oni uđu u mjerilo. Mjerilo nisu dogme, to nije nešto što se sad napiše, pa to je tako zauvijek. To je nešto što je tijekom pregovaranja jedne zemlje jako, jako promjenjivo. Ono što moram priznati je meni čudno da se cijela ova stvar zapravo aktualizirala i aktivirala za vrijeme predizbora kampanje u Srbiji, i cijela ova priča sa Hrvatskom je zapravo dala vjetar u leđa. To smo vidjeli Aleksandru Vučiću. Mislim da je trebalo pričekati da završe u Srbiji izbori, da se konstituira tamošnji parlament i da se tada jednom pametnom politikom krene i prema Briselu i prema Beogradu kako bi se te stvari riješile, jer doista univerzalna nadležnost je nešto što je nama interes, ali bojim se da će se to jako teško maknuti s obzirom na argumente Europske komisije, koja opet kaže pregovara, može voditi pregovarački proces uz mandat koji su joj dale zemlje članice, ali jednoglasan mandat.